kolegice i kolege zastupnici. Osnovno obilježje ovog zakona je cinizam. Cinizam se vidi već u općim načelima gdje se navodi sljedeće, članak 4. stavak 1. Jamči se sloboda izražavanja i puna programska sloboda elektroničkih medija. Stavak 2. Nijedna odredba ovog zakona ne može se tumačiti na način da daje pravo na cenzuru ili ograničenje prava slobode govora izražavanja misli. Samo ćete platiti 1 000 000 kuna ako idete mimo doma, a inače slobodno. Ovo podsjeća na onaj sovjetski vic s Radio Erevana kad slušatelj zove Radio Erevan i pita je li istina da u Sovjetskom savezu postoji sloboda govora. U principu da, postoji sloboda govora, ali ne postoji sloboda poslije govora. U ovom slučaju te kazne od 100 000 do 1 000 000 kuna. Nas ministrica uvjerava, ma ne, neće se to ništa, ovo što tu piše, to se neće primjenjivati. Sporan je članak 93. u kojem postoje dva stavka. Jedan se poziva na kazneni zakon i to je ovo gdje se svi slažemo. Pedofilija, rasizam i sve ostalo. Međutim, tu je i drugi stavak koji je nedefiniran. I kaže, sukladno članku 14. ovog zakona, poduzeti sve mjere kako bi onemogućili objavljivanje sadržaja koji potiče na nasilje ili mržnju, a onaj tko arbitrira oko toga što potiče nasilje ili mržnju, a što ne, je naravno Ministarstvo ljubavi ili nadležna tijela. U stavku 3. kaže se, pružatelj elektroničke publikacije odgovoran je za cjelokupni sadržaj objavljen elektroničkoj publikaciji, uključujući i sadržaj koji generiraju korisnici. A onda u članku 97. se predviđa kazna u iznosu od 100 000 do 1 000 000 kuna. Što to znači? Pa to znači da portala, većina ih je na rubu egzistencije, de facto će ukinuti komentare. Jer zašto bi riskirali kaznu od 100 000 do 1 000 000 kuna za nešto što će neko ostaviti u komentaru? To je poanta svega. Problematičan mi je, na puno mjesta mi je problematično slovo ovoga zakona, ali je problematičan i njegov duh. To je duh hipernormiranja, kojeg inače vidim kao problem EU birokracije. Negativna tendencija, gdje se sve mora normirati. Od definicije krastavca, dužine krastavca, da bi krastavac bio krastavac, do međuljudskih odnosa. Ne mora sve biti u zakonu. Zakon je minimum morala. Tamo gdje stvari funkcioniraju u odnosi među ljudima bez zakona, on nije potreban. Dakle, zakonsko reguliranje je nužno samo tamo gdje se ne može bez njega. To u Hrvatskoj statistike govore po ovim pitanjima da apsolutno nije slučaj, jer stojimo najbolje u EU. U civiliziranoj zajednici postoji nešto što se naziva bonton, kućni odgoj, dobar ukus, čast, pristojnost, takt, odgoj, empatija, solidarnost. Sve pozitivne osobine koje ljudi razvijaju u slobodnoj interakciji i koje predstavljaju vezivno tkivo društva. I ljudima treba pristupati kao slobodnim, odgovornim jedinkama, a ne kao nekim mrziteljskim manijacima koje država treba sputavati svugdje i na svakom mjestu i sve hipernormirati. Problem govora mržnje je umjetno proizveden problem. Ono što su ljudi nekada žvrljali po vratima Zahoda, sada imaju mogućnost staviti negdje u komentarima. Ali svi mi kao čitatelji razvijamo neke filtere. Ove koji vrijeđaju mahinalno već preskačemo ako uopće i gledamo te komentare. Da je riječ o umjetnom proizvođenju problema govore brojke, statistika o zločinima iz mržnje, gdje smo, ponavljam, među najboljima u EU. 2019. DORH-u je prijavljeno 60 osoba, optuženo je 40, 13 osuđujućih. Zločin iz mržnje. Što se tiče govora mržnje u 2019. 59 prijava, od toga 39 odbačeno, presude za 13 osoba, od toga 11 osuđujućih. Dakle, uopće to nije veliki značajan društveni problem da moramo ovakvu artiljeriju koja će sužavati slobodu govora pripremati za to. Mi već imamo zakonodavni okvir koji sve to sankcionira i ne treba po tom izlikom gušiti slobodu medija i slobodu govora općenito, te koristi to kao krinku za nastavak antropoloških pokusa na cijelim narodom. Mržnja i ljubav se sve više koriste kao neke batine u političkoj borbi. Ja ne mrzim, znači ti mrziš. Dokaži da ne mrziš, a ja ću arbitrirati. Hoćete li
preimenovati ministarstvo u ministarstvo ljubavi. Gledano sa psihološke strane, ova zabrana komentara nije dobro. Ljudima se moraju ostaviti neki ventili. Svijet nikada neće biti savršen. Sve i kad bi uspjeli zapriječiti izražavanje govora mržnje na internetu, isti govor vjerojatno je pojačan, teći će podzemnim medijskim internetskim kanalima. Time se mržnja ne rješava. Isto tako ovo znači kraj anonimnosti u komentarima, a ta anonimnost je vrlo često bitna. Neke stvari se i doznaju, neki indikatori ostave anonimnim komentarima jer se ljudi boje za egzistenciju, recimo kod kriminala i korupcije, što je sa zviždačima. Govorite o komentarima, Borić, pa vaši sendvičari su osuđeni oko toga u onoj kampanji. E sad, kolega Zekanović je pitao što je to rodni identitet. To je jedna konstrukcija teorijska koja kaže da je rodni identitet subjektivni osjećaj o vlastitom rodu. A rod je vrlo teško odvojiti od spola jer su to neke društvene uloge i konstrukti očekivanja od određenog spola. Međutim, ako ga idemo razrađivati, što znači biti žena, rodna uloga koju društvo očekuje od žene? Pa nije isto žena u Švedskoj i u Afganistanu. Dakle, to su već dva različita roda. Nije isto žena u Hrvatskoj 2021. i žena 1960. Kad idemo to razrađivati, dolazimo de facto do toga koliko ljudi, toliko rodova. I sad jedan takav fluidan konstrukt, teorijski, se umeće u zakonodavstvo. Pa to je razvaljivanje zakonodavstva, stavljati nešto tako fluidno. Riječ ideologija označava ideju koja se želi nametnuti u praksi. Zato govorimo o rodnoj ideologiji. Jer na kraju nešto što je teorijski konstrukt, kad se gurne u zakon, na kraju dođe do tvrde stvarnosti. A to je da biološki muškarac ulazi u ring sa biološkom ženom, imamo američke primjere, i razbija joj glavu. Ili da osuđeni silovatelj u Engleskoj kaže rodno se osjeća kao žena, nije prošao ni operacije ni hormonalne terapije, stave ga u ženski zatvor, pa siluje dvije žene tamo. To je slučaj iz 2018. Godine. Karen White se zove kao žena. To su stvarni problemi. Kako je išao taj historijat? Rodni identitet se prvi put uvodi u hrvatsko zakonodavstvo Zakonom o suzbijanju diskriminacije iz 2008. kojeg je nagurao Sanader. Sjećate se Ive Sanadera, jel znate koji je to? Jeste čuli kad za tog čovjeka? Ivo Sanader, bio jednom jedan. Jer treba ući u EU, a onda ćemo se najesti. Poteće med i mlijeko, pa evo ubacit ćemo to u zakonodavstvo. Samo je Marijana Petir bila protiv. Potom, korak 2, 2009. u članku 64. o poticanju iz fonda, još uvijek nema rodnog identiteta, ali ga ima u članku 12. Dakle, testno se negdje stavio taj rodni identitet, niko nije primijetio. Onda evo ga 2013. godine u zakonu o izmjenama i dopunama zakona o elektroničkim medijima i u članku 64. Slijedi Istanbulska konvencija kao četvrti korak, protiv su bili Čelić, Jelkovac, Štir, Dodik i pokojni profesor Tuđman, od zastupnika izabranih u ovom sazivu. A onda evo peti korak, sada odjednom rodni identitet u čak četiri članka ovoga zakona. On zadire u temeljna ljudska prava i slobode i ustavna i ono što jamči deklaracija o pravima čovjeka. Primjerice, portal koji objavi pobudnicu apostolsku pape Franje, koji inače vrlo liberalan papa, riskira kaznu od 1.000.000 kuna. Ne samo portal, ako neku komentaru stavi ove riječi iz papine pobudnice, gdje on govori o tome, upozorava na različite oblike specifične ideologije, općenito nazvane rodna ideologija, koja negira različitost i naravnu komplementarnost muškarca i žene. Završen citat. Onda na drugom mjestu te pobudnice papa Franjo kaže: ta ideologija zamišlja društvo bez razlika između spolova, čime dokida sam antropološki temelj obitelji. Pokreće obrazovne nacrte i zakonodavna usmjerenja kojima promiče poimanje osobne samosvijesti i osjećajne bliskosti koji su korijento odcijepljeni od bioloških razlika između muškarca i žene. Usvajanjem ovoga zakona, portal pa čak i komentar koji prenese odlomak pobudnice Amoris Laetitia pape Franje može biti kažnjen sa 1.000.000 kuna. Da, vrlo jasno, svaki pravnik će vam to objasniti. Za ovo ćete dizati ruku i to trebate znati. Kolege s ljevice, ovo vama može sada odgovarati, voda na vaš mlin.
Ali ovaj stroj koji se sada sklapa za 10 godina može ekstremna desnica u EU i u Berlinu preuzeti pa ići na drugu stranu. Branimo pluralizam i slobode. Ne dozvolite, zato što vam možda trenutno ideološki ovo odgovara, da se na ovaj način dokidaju ljudska prava i slobode. Hvala.